Dobro jutro, dragi ljudi. Ja sam Ante Vranković. Evo, da me malo vidite. To bi bio ja. Ovako, danas sam tu 100. put pred državnim odvjetništvom i odlučio sam vam se na kratko javiti. Mislim da danas glavna državna odvjetnica izgleda ne dolazi ili uopće na posao ili da ne dolazi na vrijeme na posao. Ja to znam po nekim pokazateljima. Sada je otprilike 7:30, ali vidim da vjerojatno danas neće doći, ali obzirom da sam tu jubilarni 100. put, odlučio sam snimiti kratki video od minutu dvije i pokazati vam vijest od prije 2-3 dana. To je dakle gospodin premijer Plenković kaže ovako: Plenković o skidanju imuniteta Aladroviću, DORH nije istražio ozbiljnija i važnija kaznena djela. Drugim riječima, gospodin Plenković, znači premijer, predsjednik vlade, nam hoće reći da državno odvjetništvo zajebava, što je istina, i da oni rade stvari kako se sjete, kad se sjete, šta se sjete, čisto da im ne bi bilo predosobno od stalnih ispijanja kava i da malo i na drugi način se razonode, pa onda nešto tu i tamo rade. No dakle, meni oni uopće ne rade 2 godine, ja sam tu bio 100 puta, ja ću tražiti i tražio sam već naknadu materijalnih troškova zbog toga, jer i tražit ću odgovornost stegovnu 5 ljudi, između ostalog ću tražiti i da glavna državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek ili bude smijenjena ili da podnese ostavku. To sam već tražio od gospodina premijera zbog toga jer oni ne mogu reći da sam ja tu bio 100 puta i da one mene nisu vidjeli, da ne znaju šta ja tražim, a ja tražim u biti da dobijem rješenje, a ne nikakvo rješenje, dakle po mom zahtjevu za prijedlogu za zahtjev za zaštitu zakonitosti još od 24.2.2020. nisam dobio. O tom ću ja detaljnije ponovno izvijestiti premijera i snimit ću jedan video detaljniji. Ali evo, za sada vam samo hoću reći, dakle, ono što rade običnim građanima, a to je da se iživljavaju i da ne rade svoj posao, ili da ako ga i rade, rade ga po nekakvim svojim prioritetima i svojim interesima, a ne na nekakav normalan i zdrav način, nego na radikalno koruptivni način. I to ne rade svi, nego to rade samo neki dijelovi DORH-a koji su se sad malo uspaničili od prozivki gospođe Zlate Hrvoj Šipek za to da ne radi. Vidjelo se da je i lagala u kamere. Uglavnom vidimo jedno potpuno rasulo u tom DORH-u. Kažem, evo, ponavljam, oni to rade i premijeru Plenkoviću, pa naravno da rade i meni. Uglavnom o svemu tome detaljnije ponovno uskoro. Hvala.